Samo 4 dana nakon što je dobio novog predsjednika Berislava Glujića, 2 dana nakon što je obilježena 29. godišnjica postavljanja kluba u ovom obliku, posljednji hrvatski dragovoljac je na svom stadionu Stjepana Spajića dočekao drugoplasirani Vukovar na otvaranju 19. kola Supersport prve nogometne lige. Čak 11 novih igrača došlo je u redove hrvatskog dragovoljca tijekom po njih dramatične prvenstvene stanke, dok su Vukovarci s druge strane dodatno popunili i onako kvalitetan kadar i osnažili momčad koja je u Siget došla realno u statusu favorita. Prvu opasnost vidjeli smo već nakon 10 sekundi kad je Terles Knell pobjegao domaćoj obrani i pokušao iznenaditi vratara Debijađija, međutim u tome nije uspio. Opasno je bilo i u 4. minuti pred domaćim golom i to nakon udarca Zinedina Mustedanagića, a onda i nakon kornera koji je slijedio nakon toga. Veliku priliku svoju već drugu na utakmici imao je Knell u 8. minuti utakmice. Pobjegao je domaći obran, išao sam prema Debijađiju, ali Bartul Markovina uspio ga je blokirati u posljednjem trenutku. Na prvo pravo pojavljivanje domaćina pred golom Vukovara čekali smo do 21. minute, kad je Bruno Zdunić bio u kontaktu sa vratarom Kolićem, tražio 11-terac, ali nije ga i dobio. 5 minuta poslije obrani dragovoljca pobjegao je razigrani Mustedanagić, no otišao je malo previše u stranu pa nije uspio naciljati suprotni kut domaćeg gola. Opasno je prijetio Vukovar i u 28. minuti. Knell je bio u petercu, lopta je došla do njega, ali u ključnom trenutku ipak mu je pobjegla. Pokušaj domaćina s druge strane bili su puno manje konkretni, pa možemo izdvojiti jedino pokušaj Mihovila Šutala iz daljine u 31. minuti. Uspio je Vukovar u završnici poluvremena u 43. minuti zabiti i gol, ugurati tu loptu u mrežu. Glavom je pogodio Mustedanagić, no suci su pokazali da se ovdje radilo o zaleđu. U nastavak je bolje ušao domaćin koji je prvo zaprijetio pokušajem Brune Zdunića glavom u 47. minuti, no ta je lopta otišla preko gola. Najbolju priliku na utakmici hrvatski dragovoljac imao je u 50. minuti kada je obrani Vukovara pobjegao Antonio Perić, no njegov udarac nije bio dovoljno precizan, odnosno otišao je malo pokraj vratnice. Trenutak odluke dogodio se u 59. minuti iz prve prave vukovarske prilike u nastavku. Teško je reći je li ljepše primanje, okret ili završnica u izvedbi Terlesa Knella, koji je u trećem nastupu za Vukovar došao do drugog pogotka. Velika doza optimizma stigla je za domaćine u 68. minuti kad je Zinedin Mustedanagić neoprezno startao i zaradio drugi žuti, odnosno crveni karton. Međutim, ništa se važno do kraja nije dogodilo. Ništa konkretno hrvatski dragovoljac nije uspio napraviti u samoj završnici susreta. Najbolje što su domaći igrači ponudili bili su pokušaji poput ovog Šutalovog u 75. minuti. Najbliže izjednačenju bili su dragovoljci u posljednjim sekundama nadoknade kad je glavom pucao Ivan Lendrić, ali i taj njegov pokušaj otišao pokraj gola. Nakon svega domaći sastav upisao 11. poraz u sezoni, a Vukovarci su kući otišli s punim pljenom sa nova 3 boda. Znali smo da nas čeka teška utakmica i baš iz razloga što se dragovoljac nalazi na toj poziciji, a mi jako visoko, ali kvalitetno smo ušli u utakmicu. Mislim da smo utakmicu trebali puno prije riješiti sa šansama u prvom poluvremenu, ali evo, zbog lošeg terena mislim da nismo dali na vrijeme golove i doveli smo utakmicu u neizvjesnost do kraja. Jako teška utakmica, jako loš teren, čestitam jednoj drugoj ekipi na što su uspjeli pružiti, jer je ovo 3 mjeseca niko nije izašao na teren i utakmica je mogla otići u jedan drugi smjer. Oni su imali svoje prilike, mi smo imali isto mrtvu šansu u drugo poluvrijeme na 0-0. Da smo dali, možda bi to otišlo u drugom smjeru, jer je opet lakše se braniti po ovom terenu nego napadati.